Dobro jutro iz kišovite Rijeke. Naime, malo pada kiša, malo ne pada. Riječki korzo je tih i miran za razliku od onog kako je jučer izgledao. Upravo tako, 33. međunarodna karnevalska povorka započela je jučer u podne i trajala negdje do 20 sati i 30 minuta. 10.000 sudionika, 10.000 maski okupljenih u 110 skupina, 14 čak iz inozemstva, iz Slovenije, Italije, Makedonije, Crne Gore, pa čak i iz dalekog Tajvana. Okupljene Riječane na riječkom korzu oduševilo je također i 70-ak alegorijskih kola. A sve je završilo naravno na kraju pohodom halubajskih zvončara i spaljivanjem pusta na moru. Evo što su nam rekli neki od sudionika. Vratio se, vratio se! Čašaš, da se stvarno vraćaš? Vratili se! Vraćaš, evo! Vratili se već. Ponovno ćemo krast. My love, nijekako više, my friend! Zašto je bolje biti Kinez nego Slovenac? Pa oni imaju sve. A vi ništa? Imamo. Imamo sve, a imamo i kupu i žicu. I dok je riječki karneval završen, u riječkom prigradu započinje ludilo. Naime, zvončari pohode riječki prigrad, Matulje, Zametski kraj, a u 13 sati očekuju ih u gradu Kastvu. Evo, a u 18.30 u Novom Vinodolskom igra se tradicionalno novljansko kolo. Eto, toliko za ovo naše prvo servisno javljanje. Za jedno sat vremena vidimo se i drugi puta. Toliko iz Rijeke. Dobro jutro iz dječjeg vrtića Čavlić u Čavlima. Nalazimo se u riječkom predgrađu. A zašto smo došli u dječji vrtić Čavlić? Pa zato što je on odnedavno energetski samodostatan. Više će nam reći naša domaćica, ravnateljica Josipa Hlača. Dobro jutro. Dobro jutro. Što to znači za vaš vrtić i koliko imate djece? Imamo ovdje upisano 170 djece, raspoređeno u 9 odgojnih skupina, a ovaj projekat znači za nas izuzetno mnogo, radi podizanja ekološke svijesti kod djece, znači ta cijela priča možemo koristiti za razne ekoprojekte. Evo, a o ekoprojektima više znaju i predstavnici Primorsko-goranske županije. S nama su Luka Dragović, dobro jutro. Dobro jutro. I pročelnik upravnog odjela za razvoj Primorsko-goranske županije, gospodin Ljudevit Krpan, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, što je to županija napravila, jedan izvrstan projekt? Pa je, evo moram pohvaliti prije svega općinu Čavle, ravnateljicu dječjeg vrtića koji su prepoznali zapravo naša nastojanja da ugradimo jedan fotonaponski sustav i solarni sustav i dizalicu topline koje će zapravo osigurati i već sad osigurava energetsku samodostatnost ovoga objekta. Gospodin Dragović, ovo nije jedini projekt županije, imate još nekoliko kroz IPA programa. Tako je, upravo kroz ovaj jedan sveobuhvatni projekt smo uspjeli održati niz edukacija, znači za djecu u dječjim vrtićima i osnovnim školama pod nazivom Štedimo energiju i posebno nam je drago da ovaj pilot projekt upravo u dječjem vrtiću. Gospodin Krpan, o kojem iznosu govorimo i hoće li biti još takvih projekata? Pa u ovome času Primorsko-goranska županija je za projekt Alter Energy dobila 350.000 eura, od kojih je 100.000 eura uloženo upravo u ovaj objekt. Naravno, projekata će biti više. Ovo je iz doba predpristupnih programa kada smo dobivali sredstva, ajmo uvjetno to reći, ipak na kapaljku. U ovome času Fond za energetsku učinkovitost pruža i županijama i gradovima, općinama i ostalim javnim tijelima pa i privatnim tijelima mogućnost kvalitetnog sufinanciranja upravo ovakvih projekata. Hvala lijepa. Eto, toliko za ovo naše drugo javljanje iz dječjeg vrtića Čavlić. Srdačni pozdravi.